večer i hvala što ste s nama. Vrlo sam zadovoljan, ne u smislu nekog osobitog mišljenja o svojim postignućima, nego što sam u tom svojem životu, sada mogu već reći dugom, uspio biti autentičan. Tako je prije nekoliko godina u jednom intervju rekao naš večerašnji gost. Lingvist i slavist svjetskog ugleda, utemeljitelj studija opće lingvistike i indologije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, profesor, član brojnih akademija. S nama je Radoslav Katičić. Klasični filolog, jezikoslovac, indoeuropeist, indolog i slavist. Tim riječima ukratko možemo sažeti područje djelovanja akademika Radoslava Katičića, jednog od najistaknutijih hrvatskih znanstvenika u zemlji i svijetu na području humanističkih znanosti. Tome možemo pridodati i fascinantan podatak da je član čak 6 akademija. Dao nevjerojatan velik doprinos ugledu i značenju ovoga fakulteta. Taj naš profesor je voditelj bio niza inovativnih studijskih programa, naročito u području filologije. Svaki put je profesor Katičić ostajao i bio hrvatski filolog, ali je na svoj način, onako kako samo on to može, orientalne studije svih mogućih profila ovdje uveo u studijski program. I to je radio savršeno dobro. Najznačajniji stručnjak na području slavistike neumorno pridonosi ugledu hrvatske znanosti u svijetu, promičući hrvatsku kulturu, književnost i komparativnu kroatistiku. Ne smijemo zaboraviti ni činjenicu da je upravo Radoslav Katičić utemeljio studij opće lingvistike i indologije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Bavio se poredbenom lingvistikom. Može se izdvojiti knjiga A Contribution to the General Theory of Comparative Linguistics, objavljena kod Mutona. U toj knjizi je Katičić promišljao teoretički i metodički kako se rezultati poredbene indoeuropske lingvistike mogu zakonito preispitati i koje su metode valjane u takvim istraživanjima. Upozorio je na to u kojim slučajevima glasovni zakoni vrijede, kada ne. Što je to jezično vrijeme, starije i mlađe jezično stanje, u kakvu su oni zakonitu odnosu. Dakle, to je područje na kojem se skupilo vrlo mnogo znanja, ali se sustavno, relativno rijetko promišljalo. Njegova djela se mogu podijeliti na čak 4 područja. Djela iz opće lingvistike, književno-jezične studije, jezično-povijesne radove, te velika sintetska djela u kojima obrađuje civilizacijski kontinuitet. Prije nekoliko dana predstavljena je njegova knjiga Vilinska vrata, koja rekonstruira i tumači sve te tekstove, obrede i vjerovanja naše predkršćanske starine. Katičić se, ja ću reći, nikad ne ponavlja. U svim svojim knjigama, ovo je četvrta knjiga iz tog niza, ide dalje. Otkriva neke sadržaje koje je možda naznačio u prethodnim knjigama, a sad ih na jednom, kad ih je dotakao, pokaže u svojoj punini. Meni je drago da je naslov vilinski, jer su vile jedan značajan segment naše mitologije, žive još uvijek u narodu. I naročito u usmenoj tradiciji koja o tome ima svoje mišljenje. Nekako sam iščekivao što će to o tome reći Katičić. I naravno kad sam knjigu iščitao, vidio sam da je to jedna od 13 cjelovitih studija. Potpuno dovršena i ta Vilinska vrata na Velebitu je samo otvaranje jednoga dijela Katičićeve mitske problematike. Knjizi Vilinska vrata prethodile su 3 knjige, Božanski boj, Zeleni lug i Gazdarica na vratima, a ovoj posljednjoj u 13 cjelovitih studija Katičić donosi priče posebno vezane za hrvatsko podneblje, konkretna pojedina mjesta i sredine. Gotovo da iznenađuje kako odjednom, a da toga uopće nismo bili svjesni, otkrivamo da u svim krajevima Hrvatske, na jugu i na sjeveru, pa i u Bosni, a to vrijedi i za druge slavenske zemlje. Negdje Katičić spominje i takva mjesta u Makedoniji, u Poljskoj, Češkoj, Rusiji.
ali osobito se bavio ovima ovdje i detaljno ih je opisao. I sad odjednom možete drugim očima gledati u kulturno-povijesnom kontekstu hrvatske krajeve. Gotovo bih rekao jedan od darova koje nam je donio Radoslav Katičić, ako to netko može doživjeti, je da sad može hodati po Hrvatskoj i posjećivati mjesta koja su poput našega Kiterona, Helikona, Parnasa, Olimpa, a da to do pred koju godinu nismo imali pojma. Radoslav Katičić rođen je 1930. u Zagrebu, gdje je završio klasičnu gimnaziju. Diplomirao je klasičnu filologiju, a nakon stipendije u Ateni, koju je dobio od grčke vlade, doktorirao je 1959. Od godine 1976. do umirovljenja bio je profesor slavenske filologije na sveučilištu u Beču, a trenutno priprema svoju novu knjigu. Dobro večer još jedan put vama, dragi gledatelji, dobro večer vama, dragi profesore. Evo, napokon da vas upoznam. Ja sam bila studentica studija opće lingvistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, 1991. godine sam ga upisala i nisam vas nikada upoznala. Samo sam učila po vašim knjigama, slušala o vama na predavanjima i čekala sam priliku da vas zapravo pozovem u ovaj studio. Ali kako živite uglavnom u Beču i stalno putujete, vas je doista teško uhvatiti. I evo napokon, prije nekoliko dana u Zagrebu ste predstavljali još jednu knjigu iz niza knjiga zapravo o predkršćanskoj starini. To mi se činilo jako zanimljivo zapravo zato što jako malo znamo o tom jednom području kojim se vi bavite, koje zvuči gotovo na rubu egzotike danas kada gledamo hrvatski medijski prostor zaobilazi te teme i malo znamo o toj starini kojim ste se bavili. Pa bih htjela evo da našim gledateljima možda s tim krenemo o čemu se radi u tim knjigama. Gledajte, u tim i vi imate potpuno pravo. O tome se strahovito malo zna. Dijelom zato što se uopće o tome malo zna. Pa i ja koji sada poslije nekoliko desetljeća o tim stvarima znam više nego većina drugih, opet znam malo. Jer stara vjera naroda slavenskog jezika, ja to svjesno kažem, naroda slavenskog jezika, jer onda me niko ne može povlačiti zašto kažem Slaveni, jer je, ne znam, taj nekakvim genima dokazao, ne znam što. To je sve nevažno. Važno je da je jezik slavenski, a to je čvrsta i tvrda činjenica o kojoj se uopće ne može raspravljati i ostati ozbiljan. Dakle, narodi slavenskog jezika svi imaju svoju staru vjeru koja je svima ista, kao što je svima isti jezik. A svetost je funkcija jezične predaje. Da nije tako, ne bi ja bio mogao napisati ove knjige. Međutim, vrlo se malo o tome zna. Rekao bih iz dva razloga, ako vas to zanima. Jedan je razlog sekularizam. Naša potpuna okrenutost ovostranosti i jako slab interes u općoj javnosti za duhovne predaje. A drugo je to što se tu dogodila jedna, rekao bih, gotovo nesretan razvoj. Naime, veliki trenutak ovoga o čemu razgovaramo bio je negdje u drugoj trećini 19. stoljeća, kada su otkriveni indoevropski jezici, kada je otkriveno da je neki slavenski jezik, recimo hrvatski ili slovački ili bilo koji drugi, da je srodan indijskom, da je srodan sanskrtu. Tada su svi načulili uša i očekivali da će to u starinoznanstvu, upoznavanju vjerske i kulturne tradicije, odigrati kapitalnu ulogu. To se nije dogodilo.
rekonstrukcija praindoevropskog jezika izvrsno i plodno je napredovala, a rekonstrukcija slovenske vjere predhršćanske nije uspjevala, nije nikako polazila za rukom. Kako su ljudi bili jako oduševljeni, jako željeli da to bude nešto, onda su slavenski pisci, osobito Česi, Poljaci, pa i Rusi, iako njih to moram u jednom smislu izuzeti, počeli pisati svašta. Počeli pisati neodržive hipoteze. I to obilno i bogato. Sve dok naš veliki Vatroslav Jagić, koji je tada bio glavni urednik Jarbuch für slavistische filologiji, on je onda odgrmio nekoliko grmljavina u nekoliko nastavaka svojeg časopisa i sve njih tako obrisao da se poslije više nije usudio nitko javiti u vezi s tim. On ih je opravdano obrisao, jer ono što su pisali doista jesu bile gluposti, ali efekt nije bio baš onaj poželjni, jer poslije se više niko nije usudio ni zucnuti o tome. A vrijedno je time se baviti. Sasvim usput ću sada spomenuti nešto što se u nas vrlo, vrlo nedobro zanemaruje, a to je da je glavna škola tog istraživanja predkršćanskih mitova slavenskih, glavna škola nije bila slavistička, bila je germanistička. Zasnovao ju je osnivač germanistike, Jakob Grimm. I on je napisao i knjigu, izvanredno važnu i zanimljivu knjigu, Deutsche Mythologie. Deutsche njemu značilo germanski. Dakle, germanska mitologija, knjigu u kojoj je učinio velik korak. On je uzeo kao da je usmena predaja, usmena književnost germanska, osobito njemačka, kao da su to mitski tekstovi iz poganske davnine. A to je iz temelja krivo. Istina je da kad Crven kapicu čitate, i to ne u onim knjižicama ilustriranim za našu djecu u hrvatskom prijevodu, nego u njemačkom izvorniku kako je to u Grimovoj zbirci zapisano, podiče vas jeza od autentičnog poganstva i od poganskog duha koji vas zapahne. I to je Grim ispravno prepoznao. Ali Crven kapica ipak nije mit. Crven kapica je bajka. Drugo su pjesme, a ne predkršćanski religiozni tekstovi, odnosno obredni tekstovi. Tek u 60. godinama prošloga, dakle 20. stoljeća, dva su genijalna Rusa, indoeuropeisti, i zato su imali hrabrost ignorirati Jagića. Oni su prepoznali, pokazali i dokazali da dakako bajke nisu poganski tekstovi, nego kršćanske bajke, ali da u njima i u tim tekstovima narodne književnosti ima ostataka, ima ulomaka prave predkršćanske književnosti. I oni se mogu prepoznati. To je naravno najsudbonosniji trenutak, jer njih treba prepoznati. Ako ih ne prepoznate, prolazite kraj njih.
Mi je fascinantno u vašim knjigama koliko zapravo jedno novo područje se otvara kad čitamo, evo recimo, poglavlje o Vidovoj gori na Braču. Nešto što ljudi vjerojatno ne znaju ili brojne druge spominjete. Tu se na svakom koraku otvaraju potpuno nova polja. Ili niste me pitali, bi vam to mogli. Mm-hmm. Otvaraju se vidici do te mjere da to neke ljude plaše. Jeli, to neke mm-hmm. ljude plaše. I oni su pokazali da te ulomke treba tek prepoznati, izlučiti iz konteksta i onda njihovom usporedbom uspostaviti koliko je moguće autentični prvotni stari tekst. Tu bih samo nešto rekao što je kod nas ostalo nepoznato, iako sam tomu posvetio vrlo ozbiljan tekst, da te škole Grimove i mi imamo jednog vrlo sjajnog predstavnika. Njegova nesreća je što je on došao kasno, kao što se kod nas često neke stvari kasno događaju u europskom. Došao je kasno, tako da je vrlo brzo onda Jagić zagrmio i sve zašutjelo. A taj čovjek je natkon odila. Vrlo svestran intelektualac koji je napisao knjigu Stara vjera Srba i Hrvata, koja je izašla u Akademijinu radu pod drugim jednim manje lijepim naslovom kroz nekoliko godina u velikim tekstovima, a onda je sve to skupljeno pod naslovom Stara vjera Srba i Hrvata, koju je sam Nodilo dao tom dijelu, ali u zadnjem nastavku koji je objavljen. Rekao, tako se treba zvati. I ima pravo, tako se treba zvati. I tu je skupljeno ogromno kulturno-historijsko blago. Zanimljivo, evo, možda da ja malo još pojasnim gledateljima. Vrlo ste otvoreni prema daljnjim istraživanjima. Zapravo, ono bi mogle poslužiti temelj za još dalje, dakle, istraživanje svih tih vjera. Jedan zgodna rečenica u jednom odlomku kaže: tako malo znamo o svojoj staroj vjeri da smo skloni kad utvrdimo neki čvršće sklopljeni obrazac držati ga se kao pijan plota. Pišete to u jednom dijelu u Međimurju. Mislim, fascinantno je koliko se novi prostori otvaraju kada to čitamo. Zapravo je... Koji se prostori tu na svakom koraku otvaraju, koji vidici, to je upravo nevjerojatno. Samo kada bih to sada u televiziju ponavljao, to bi bilo mlačenje prazne slame. Tako je. Međutim, gdje se, evo, možda ljudima na nekim primjerima, gdje se čuva još ta stara vjera ovako u nekim svakodnevnim primjerima? Ovako, gledajte, u prvom redu, to je bilo iduće što bih bio rekao sada, da u mojoj knjizi se ta stara vjera isključivo preko tekstova istražuje. Dakle, to su rekonstruirani tekstovi kojih su sadržaji neka mitska zbivanja i neki mitski odnosi. U tom smislu, to su nova vrela za istraživanje tih pojava, vrela koja do sada nisu bila, do Ivanova i Taparova uopće nisu bila poznata. I naravno da se tu u svakom času može promijeniti situacija. Ja, možda mi je drago da mogu ovdje reći, sjedeći uz ove četiri knjige, da svaka pojedinost koja u njima stoji, moja, može biti kriva. Može se sutra, preksutra, za 50 godina pokazati da je kriva. Jer ne može to sve biti ispravno. Ali sasvim sigurno, to mogu sasvim sigurno reći, ništa nije bez razloga, bez argumenta. I pokazat se može da je krivo samo ako se nađe bolji argument. Pitanje je hoće li se itko uhvatiti u koštac i tražiti. Premda je vrlo, vrlo zanimljivo područje. To je meni nemila pomisao jer sam tu malo zabrinut, malo pesimist. I to zato, najviše zato jer raditi to znači plivati protiv struja našega vremena. Vidite, ja sam uspjeha imao s tojim knjigama. Te knjige nisu početak.
Ja sam u tim knjigama gotovo ničega nema što nisam već prije objavio na njemačkom jeziku u slavističkom časopisu u Bečkom. I tada sam itekako dobio pohvale. Tako da mogu biti ponosan. Ali to je od pojedinaca određenih sklonosti i usmjerenja. Struka, kako se ovdje rado govori, što mi nije uvijek sasvim simpatično, struka to ignorira. A onda moram dodati, struke zapravo više i nema. Otkad je Bolonja zajašila konja, naša struka je ugašena. Drago mi da ste spomenuli tu temu, jer upravo ste utemeljitelj studija indologije i opće lingvistike. Kako je bilo u to doba uopće utemeljiti te katedre i kako danas gledate na... Lingvistika je strašno uznapredovala kao znanost i prisutna. Ja sam vrlo zadovoljan razvojem. Tu su se našla dva moja učenika. To su Dubravko Škiljan, nažalost tako prijeko i prerano otišao. Dubravko Škiljan, s kojim se ja nisam baš u svemu slagao, ali je bio izvrstan moj učenik. A za indologiju Mislav Ježić. Oni su to izvrsno prihvatili. Škiljan je tu imao neka opterećenja. Pa je onda malo previše dnevne politike bilo u njegovoj sveučilišnoj nastavi lingvistike. A Ježić je imao izvanredan osjećaj za... izvanredan osjećaj za povezanosti pojava. I on nije stao na granicama struka kako su zacrtane od drugih. To ni ja nisam nikad stao. Da sam bio takav, ne bi nikad bio ovo napravio. I bilo je uzbudljivo, samo nešto je tu bilo, je li? Pa nismo mi stvarali indologiju i opću lingvistiku. Mi smo njima samo stvarali okvir u Zagrebu. Dakle, ja sam, kad sam to stvarao, imao pogled čvrsto uperen u svijet evropski i sjevernoamerički. I tada su te struke još postojale. Danas postoje još samo u Americi, na onim privatnim velikim sveučilištima, gdje bogati Amerikanci iz svoga džepa za svoju djecu plaćaju dobra, prava njemačka sveučilišta. Harvard, Yale, i da ne nabrajamo dalje. Da je to nešto loše, ne bi bogati Amerikanci to plaćali. A ipak su sve europske vlade kod sebe to uništavale i sada se već može reći uspješno uništile. Kako je u Beču na slavistici? Molim? Kako je u Beču? Vi ste tamo upoznati sa situacijom. Je li tako i na... Mnogo teže nego u Hrvatskoj, jer je mnogo prije to počelo. To ima čudne posljedice. Ja ne znam ili se to tako htjelo ili što. Jer se zapravo ta politika očitovala s jedne strane u ubojitoj regulaciji. Dakle, upisuju se ti i ti i ti smjerovi. Jeli? U svakom od tih smjerova upisuju se ti i ti i ti kolegiji. Nastavnici, kakav sam bio ja, koji nikad u životu nisu isto predavanje održali dva puta, nepoželjni su. Njih čak i kritiziraju. Treba održavati isto predavanje i sve više ga kresati, smanjivati i tako dalje. Ja uopće nisam držao predavanja tako da bi ona imala opseg materijala. Nego ona se uvodila u problematiku.
to mislim da jest posao pravi sveučilišta. I umrijet ću misleći to. Što god radili ovi koji sveučilište danas zločinački uništavaju i njihovi kolaboranti na sveučilištima. Tih kolaboranta ima danas u Europi na svakom sveučilištu. Ali tada je to sve postojalo. Tada je lingvistika bila u velikom procvatu koji se nadovezao od kasne indoeuropeistike, mladogramatičarske, veličanstvene, pa onda preko strukturalizma raznih škola, pa onda do generativne gramatike, koja je svojevrsni strukturalizam također. I što je meni olakšalo život, još nije došlo do raspadanja generativne škole i do toga da se sve izvrnulo i da se na kraju još samo svaki mlađi lingvist pravi važan onim što je pobrao negdje i niko više ozbiljna pitanja ne postavlja. Ali toga svega tada još nije bilo. Još Chomsky nije bio socijalni i politički mislilac, nego je bio zaista lingvist i to jednog ozbiljnog strukturalizma koji je bio korak dalje od onoga što je kao strukturalizam on zatekao na sveučilištima. I tako se je to moglo napraviti. Zato sam to mogao napraviti. Naravno i zato jer sam našao Škiljana i Ježića. A gdje su danas, evo spomenuli ste Chomskog, upravo poznati je danas po svom aktivizmu nego kao lingvist, premda smo ga svi smo čitali njegove knjige tada u vrijeme kad ih je pisao. Gdje su danas ovako, žarišta ovako, nove ja problematike? Ja sam se prestao time baviti. Dakle, ja ne mogu vam sada nešto vjerodavno i potpuno suvislo reći. Ja mogu samo primijetiti da je Chomsky zapravo prestao biti lingvist, da se kod njega dogodilo naime ono što sam ja, sad ću, bojim se za vaše potrebe biti prespecijalan. Vidite, ja sam vrlo brzo shvatio da ako Chomskog uzmemo za riječ njegovih teoretskih kriterija i zahtjeva, da ćemo se naći u jami, u jaruzi. Kao što su se našli toliki. To znači da se Chomsky itekako dobro može primjenjivati, pa sam ga i primijenio jako u svojoj sintaksi, tu sam mu zahvalan beskonačno, ali ga nikad nisam do kraja shvaćao doslovno. I zato nisam u jarku svršio. To je dakle bila jedna stvar, a drugo je bilo to da je trebalo, nikako se nije smjelo ostati potpuno dosljedno formalizirano na jednom postupku, kako je to bio zamislio Jelmsliv, a onda na sasvim drugi način, ali opet to isto zamislio Chomsky. Hajde, on se vrlo brzo našao u neprilici, on više nije znao je li sintaksa dio rječnika ili je rječnik dio sintakse. To je išlo dotle da njegovi učenici su u svojim disertacijama lutali ovako, onako. A ja mislim, po iskustvu koje sam uspio steći, da možemo ostati živi samo ako jasno razlikujemo rječnik sa semantikom i sintaksu. A vidite, mi patimo, mi imamo ovdje školu koja
se čudim, ja to ne svađam, koja upravo neće razlikovati semantiku i sintaksu. Sintaksa je samo jedan dio semantike koji je izdvojen u svakom jeziku drugčije i koji nosi što ne bih htio ponoviti glagol nositi, ali koji nosi nosivi dio jezične strukture. Da ne budemo prenerazumljivi. Molim? Da ne budemo prenerazumljivi, vratimo se malo i u našu stvarnost danas. Ne, oprostite, ja nisam mogao drugčije. Znam, rekao. A vrlo ću objasniti sve što treba da. Dodati. Ne, treba. Ja bih htjela da malo pređemo možda i na ovaj dio koji nas sve zanima kao govornika jednog jezika danas, a dobro. Stanje jezične kulture, kako je vi vidite u Hrvatskoj danas. I uopće, kako se razvija jezik pod utjecajem nekakvih novih tehnologija, novog vremena, ovako, novog načina komunikacije? O novim tehnologijama vrlo se rado govori. Pa su se tako našli, evo sada i nama na stolu. Ima razloga govoriti o njima. I naravno da nove tehnologije stvaraju nove situacije koje jako uzburkuju mirne vode jezične strukture. To je apsolutno tako. Iako one nisu neke sile prirodne koje... Nema sumnje, zašto uporno, usprkos svim upozorenjima, stalno morate slušati recimo Motovun Film Festival, što je potpuno u redu dok govorimo engleski. Ali kad govorimo hrvatski, to je drskost. To je drskost javnog razaranja hrvatskog jezika. Ali koliko god se upozorava na to, to neko uporno hoće i to neko njega u tom uporno podržava. Dosta moćan. I vi stalno čitate Zagreb Film Festival i tako dalje. Hrvatski to naprosto ne znači ništa. A engleski je to potpuno u redu. A nije teško reći Zagrebački filmski festival i onda nema nikakvog problema. Dakle, evo, to je primjer nove, nije to tu sad baš tehnologija kao kod ovih kompjutora i pametnih mobitela i tako dalje. Dakle, nije to baš tehnologija tu, ali to je jedan kompleks novi iz kojega dolazi to Sarajevo Film Festival. A to se tiče i drugih jezika. Italijanski jezik je strašno prepun je engleskih riječi i propustan. Pazite, za to. To je opći svjetski problem. To je uopće samo... problem svjetske povezanosti, novih izraza. I ja nikako ne mislim da se toga treba čuvati, ne znam kako, energično, da ne kažem histerično, ali ima neka granica. Za mene je izrazit primjer takve granice ovo Pula Film Festival. Evo, ja bih htjela da pred kraj još predstavite na čemu radite. Saznali smo evo i na promociji knjige da upravo pišete nešto novo, istražujete nešto novo, pa možda da našu publiku i s tim upoznate. Ja dobro reći, gledajte. Ova tema, dakle, to prepoznavanje ulomaka svetih tekstova predkršćanske starine, to je tek načeto. Tu za nekoliko, u najmanju ruku za nekoliko životnih dijela još ima materijala. Gdje god se okrenete, nailazite na novo. Ja sam sada potaknut nekim naznakama otišao
na pograničje Hercegovine i Dalmacije i došao s punim koferima neslučenih cjelina vjerske, predkršćanske interpretacije zemljišta. Dakle, to ja više neću raditi. Ako mi nešto dođe kao što je ovo došlo, ja ću to pokušat negdje ubaciti. Ali to više ne može biti moj posao. Jer sada me čeka drugi da barem malo s ovo snage i života što mi preostaje, da bar malo od toga doista obradim. Vidite, što je ovo što smo radili i radimo? Ja sam to već rekao. To je uspostavljanje tekstova zametenih, zaboravljenih, izgubljenih. To je uspostavljanje tekstova. Ali to nije dosta. Tekstove treba i tumačiti. Treba tumačiti tekstove i objašnjavati njihove sadržaje. Kakva je ta vjera koja se tu izriče? Ja već dugo sam vrlo intenzivno pod dojmom toga što osjećam da sam radeći to što sam radio, saznao nešto o tom kako su naši slavenski stari vidjeli svijet, doživljavali svijet, postavljali se u životu. O tom niko pojma nema. Osim ako pročita moje 4 knjige, a to će ih malo tko pročitati. Malo tko, ja mislim. Osim ako pročita moje 4 knjige i onda skuplja ono. Nije malo rečeno tu, ali to se mora skupljati. A ja sada pišem knjigu gdje radim upravo to. 4 poglavlja su gotova. Biće još 5-6. Tako da, to nisu sada više tekstovi, nego su to vjerski sadržaji zasnovani na tim rekonstruiranim tekstovima. Dakle, ako su to tekstovne rekonstrukcije, ono što sada radim, njihova je egzegeza, njihovo tumačenje. Mislim da sam tu odgovorio na vaše pitanje. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Ja se nadam da smo barem malo zaintrigirali publiku da čita vaše knjige i da istražuje ovo što i vi istražujete i da malo preko njih upoznaje neke slojeve svog svijeta i svog prostora, svog okruženja i krajolika koji zapravo nismo ni svjesni da ga imamo. Hvala vam. Eto, i želim vam da uskoro to objavite. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Evo još jedan drugi format. Vidimo se ponovo za 7 dana. Do tada srdačan pozdrav.